vidim jednom. Nadporučnica Elena, poštovani polaznici, cijenjeni uzvanici, ovime je današnja svečana završena. Hvala vam. Jesem. Hvala lijepo. Relativno rijedak primjer dobrog i pametnog planiranja, jer u vojsci bez planiranja financijskog, personalnog nema ničega. Ne znam mogu li to sporediti sa odlaskom kod zubara. Treba ići redovito. Ako ne ideš redovito, problemi nastaju i teško ih je naknadno sanirati. Tako i s vojskom. Planiranje, svijest onoga što možeš financirati, onoga što ti u obrambenoj politici treba, i onda provođenje. Planiranje, programiranje, budžetiranje. Jedno od osnova vojnog djelovanja koje su kasnije preuzele korporacije. Puno toga na čemu počiva korporativni svijet, izmislila i provela je vojska. Želim vam dobrodošlicu u Hrvatske oružane snage. Vjerujem i nadam se da ćete s nama ostati godinama. Jer liječnički poziv je težak, ne znam koliko je atraktivan, jer je jako težak. Puno se ulaže, dugo traje, plaće su od nas manje, vani veće, ali ovdje ima nešto više od novca. Ovo je služenje domovini i naravno, dobri uvjeti koje vam domovina mora osigurati. Jer na kraju krajeva suveste gospodarice, slobodne osobe, i vidjet ćete i same što ćete i kažete, a moj poziv i poruka vama je kad ja više ne budem vrhovni zapovjednik, ostanete u Hrvatskoj vojsci, nadam se da će vam se ona odužiti kao što ćete vi i njoj dati sve od sebe. Vama, vašim obiteljima, još jednom dobrodošlicu od srca u Hrvatsku vojsku. Živjeli.